Požar na gradskoj deponiji smeća je još uvijek aktivan. Vatrogasne jedinice sprečavaju širenje požara na okolnu šumu. Povremeno dolazi do pojave otvorenog plamena na različitim lokacijama na deponiji. U toku dana će se probati na pojedinim dijelovima deponije bagerima iskopati dublje rupe kako bi se pokušalo sa gašenjem slojeva koji tinjaju u dubini. Zbog gustog dima, građanima je izdato saopćenje da se ne zadržavaju u blizini deponije radi mogućeg trovanja otrovnim dimom. Tokom dana na požarištu deponije Stanovi osiguran je pristupni put iz Kotline kako bi se nastavilo sa daljnjom akcijom gašenja deponije koja još uvijek gori. Upornim radom vatrogasci i druge službe su umanjile mogućnost širenja požara na okolinu. Radnici šumarstva sa velikim mašinama, bagerima su probili ovu planku da mogu kamioni prići, sići, da se požar okruži, da se dalje ne širi. Mislim da ćemo do kraja dana uspjeti neki dio ugasiti. Gustim dimom obavijeno je nekoliko kladanjskih mjesnih zajednica. Neugodni mirisi predstavljaju problem mještanima mjesne zajednice Starići i mjesnoj zajednici Gojsalići. Ne možemo izaći. Izađemo napolje, bježimo opet u kuću. 5 minuta ne možemo biti kako treba. Znači, zatvori se u kući gore nego korune. Djeca mala. Problemi veliki. Imam bučnina, glavobolja. Sad mi kaže ovaj komšija da se ovdje uhitnu. Osmi je dan od kako je aktivan požar na deponiji Stanovi u Kladnju. Senad Šarić, pomoćnik načelnika općine Kladanju u službi za civilnu zaštitu i komunalne poslove, navodi da poduzimaju sve mjere na gašenju požara. Tvrdi da postoje naznake da je uzrok nepažnja ljudi ili namjerna paljevina. Mi smo poduzeli određene radnje u proteklih par dana. Angažovali smo teške mašine javnog preduzeća Šume TK. Probili smo ovu jednu pristupnu dionicu, samim tim smo i okružili ovu deponiju kako ne bi se širila prema šumi i šumskom zemljištu. Ovaj požar nije krenuo po onome što smo mi vidjeli kako je krenuo iz podnožja, nije krenuo sam. Znači, ipak je ovdje ljudski faktor bio presudan, obzirom da prema onom što smo uspjeli mi vidjeti na terenu, da je krenuo sa 3-4 mjesta u isto vrijeme, prema našim pretpostavkama, a evo organi reda i mira provode svoje aktivnosti. Obzirom da je u općini Kladanj proglašeno stanje prirodne nesreće, traženo je od Federalne i kantonalne uprave za civilnu zaštitu da sve svoje resurse stavi na raspolaganje koji će pomoći gašenju požara. Sve to kako bi se sačuvalo zdravlje ljudi, ali i materijalna dobra.